Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji, srdačne pozdrave upućujem i ovog tjedna u emisiji Kome da idemo. Uobičajeno emisiju za vas pripremaju Anita Treščec, glavna i odgovorna urednica, Siniša Conar, tehnički urednik, a moje ime je Iva Kuzmić. 29. nedjelja kroz godinu je pred nama, a liturgijski tekstovi potiču nas na promišljanje o snazi molitve. Uzor prave kršćanske molitve možemo pronaći u molitvi Udovice, o kojoj nam govori današnji evanđeoski ulomak, pa poslušajmo. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, kaza Isus svojim učenicima prispodobu kako valja svakda moliti i nikada ne sustati. U nekom gradu bio sudac. Boga se nije bojao, za ljude nije mario. U tom gradu bijaše i neka udovica. Dolazila k njemu i molila: obrani me od mog tužitelja. No on ne htjede zadugo. Napokon reče u sebi: iako se Boga ne bojim, ni za ljude marim, ipak, jer mi udovica ova dodijava, obranit ću je da vječno ne dolazi mučiti me. Na to reče Gospodin: čujte što govori nepravedni sudac. Neće li onda Bog obraniti svoje izabrane, koji dan i noć vape k njemu, sve ako i odgađa stvar njihovu? Kažem vam, ustat će žurno na njihovu obranu. Ali kad Sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Kome da idemo? Zahvaljujem Siniši što nam je i ovog tjedna pročitao evanđelje, a danas će nam Božju riječ aktualizirati velečasni Tihomir Kosec. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek hvaljen. Velečasni Tihomire, mogli bismo reći da je ovaj ulomak poprilično jasan. Isus nam je dobro objasnio koliko je važno ustrajati u molitvi, no ova zadnja rečenica: ali kad Sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Zbunjujuća je i svakako začuđujuća. Kako se ona tu uklapa? Možemo zapravo reći da se odlično uklapa, zato jer molitva pretpostavlja vjeru, odnosno ako ne molimo s vjerom, onda recitiramo. Evo, x puta znam reći da naše molitve, Isus sam kaže, nisu nekakvo nabrajanje, nije blebetanje, nego je, dakle, jedno uvjerenje s kojim pristupam Gospodinu, dakle, molići ga ili zahvaljujući za neki dar kojega sam dobio. Jasno da moram ovdje reći isto tako da živimo u društvu, s obzirom na ovo što je sad Isus rekao, hoće li naši vjere, koje zapravo više vjeruje u nekakav napredak u naše ljudske vještine, gdje onda zapravo molitva više nije ni potrebna. I ovdje kao da je Isusu zapravo više stalo do toga koliko vjerujemo, a ne toliko hoće li nam naše molitve biti uslišene. Zato jer se iz vjere, možemo reći isto tako, razvija onda i zajedništvo. Dakle, povjerenje između ljudi koje se bazira na, evo, sigurnosti da taj s kojim se družim, u ovom slučaju Bog ili kojemu se obraćam, me neizmjerno voli, evo, trebam njemu pomoć i njemu se u tom smislu s vjerom obraćam, zahvaljujući mi što je već uslišao moju molitvu na način koji je njemu poznat, meni još u ovom trenutku možda ne. Idemo na jedan glazbeni predav pa se vraćamo u aktualizaciji. Koliko izgubljenih duša ima, lutaju tražeći svoj komad neba. Pokaži nam, Gospodine, put što vodi do tebe. Koliko uplakanih dječjih lica odrastaju bez topline ljudskog srca. Pošalji vatru ljubavi, zagri srca ljudi svi. Nosim ime Tvoje i kada je te
sveta svoga. Pohlepa i zavist igraju se Boga. Oprosti nam, Gospodine, izliječi duše ranjene. Koliko smo spremni prihvatiti žrtvu, slijedit njega i u slavi i u križu. Snage daj nam, Isuse, blagoslovi žrtve sve. Samo tebe čuvam, Isuse, u svome srcu nosim ime tvoje. I kada je teško, ja smiješim se, znam da ti si uvijek kraj mene. Samo tebe trebam. Govoriš mi tu sam, ne boj se. Kome da idemo? Sve boje ljubavi otpjevali su nam Moju malu molitvu, a mi se u emisiji Kome da idemo vraćamo aktualizaciji riječi Božje u našim svakodnevnim životima. Velečasni Tihomir Kostić je s nama. Slušali smo dakle kako je udovica neumorno dolazila jednom sucu i neprestano ga molila da ju obrani od njenog tužitelja. Sudac joj pomogne samo zato da mu udovica više ne dodijava. Isus nas poučava, ako tako postupa nepravedni sudac, koliko li će se Bog koji nas ljubi tek zauzeti za nas. Velečasni Tihomire, mnogi nemaju to iskustvo. Dakle, usrdno mole, ali molitva nije uslišana. U čemu je problem? Nije jednostavno, odnosno mislim da su vjernici dužni dobiti nekakav, da tako kažemo, realni odgovor od onoga, pa možda dobrome molitve, pa biće, pa strpite se i tako dalje. Ovdje, naime, valja reći da Bog, neovisno o tome jel, što mi mislili ili ne mislili, ispunjava prije svega svoje obećanja, a ne naše molitve, odnosno naše želje, zato su, kaže opet Sveto pismo, njegovo obećanje vjere predostojna i zato jer su njegova obećanja za naše spasenje. Dakle, Bog nije zlatna ribica koja bi trebala ispunjavati naše želje jer one mogu biti pogubne za nas, nego stvarno gleda da učini i usliša čovjeka na način koji će tom čovjeku zapravo najviše odgovarati. To što mi trpimo još možda, ne znači to da nismo uslišani. Možda kroz to trpljenje zapravo Bog uslišava neke druge ljude kroz našu molitvu. Evo, nismo čuli odlomak iz Starog Zavjeta koji se također čita na današnju nedjelju, gdje Mojsije drži ruke u zraku kada vodi njegov narod bitku sa neprijateljem i gdje ta molitva zapravo pomaže nekom drugome, ne njemu samome. Evo, sjećam se jednog svećenika koji je jednom zgodom kada je posjetio moju obitelj, baka bila jako bolesna, i znam da smo svi još bili iznemogli i da smo se na neki način žalili zašto evo Bog tu ne učini svoje, rekao, a odakle vi znadete da Bog već nije vašu želju uslišio i da vaša baka i njezino trpljenje nije donijelo ploda. Dakle, ovdje treba biti, kažem, i ponizan prije svega i znati nekako da je Bog bolji liječnik, da je on zapravo jedini pravi liječnik, da on zna kako terapiju treba primijeniti i koliko će ona trajati. I za kraj, evo, spada li u kršćansku zadaću borba za svoja prava? Ako da, kakva bi ta borba trebala biti? Pa jednostavan je ovdje odgovor. Ako sam subjekt prava, ako opslužujem zakone, onda smijem jasno očekivati da će mi taj zakon omogućiti određena prava. Sjetimo se samo koliko je Isus radio oko toga da ljudima budu vraćali njihova prava. Imali smo priješnje nedelje
ovu priču o 10 gubavaca, idite se najprije pokažete svećenicima, dakle oni će na neki način vidjeti, donijeti sud o tome što se s vama dogodilo, da biste bili ponovno subjekti prava, jer jedan gubavac bio izbačen iz društva, nije mogao živjeti u tom društvu i dakle participirati u pravu, nego jednostavno evo tome je bilo onemogućeno. Koliko je Isus takvih djela napravio baš zato da ljude vrati u zajedništvo, da bi im vratio njihova prava. I da ne govorim o prvoj crkvi gdje su se posebno zauzimali za prava udovica koje su bile obespravljene jer nisu bili subjekti prava zbog toga što je muž bio taj koji je nosio pravo te osobe i on je garantirao za nju. Dakle, vidimo da je i Krist i prva crkva itekako bila angažirana oko toga da ljudi imaju svoje pravo ili pravo robova u to doba. Danas, jasno, svim legitimnim sredstvima. To su naime i tekovine civilizacijskog društva. Živimo u demokraciji gdje svatko bi trebao imati pravo izraziti svoje mišljenje, donijeti neki svoj sud o nečemu, očekivati s pravom da ga se respektira, da bude, možemo reći, ravnopravan partner u tom društvu, da zastupa neke svoje, nećemo reći samo interese, nego jednostavno da nastoji i da ima pravo zapravo eto, unositi u taj svijet vrednote evanđelja. Dakle, legitimna sredstva, evo sad imamo tu molitvu pred bolnicama, to je legitimno sredstvo. Imamo udruge kao što je bila udruga U ime obitelji koja se borila za pravo obitelji. To je jedna legitimna udruga, jedno legitimno sredstvo, tu su zakoni, dakle svim tim zakonskim sredstvima svaki kršćanin, dakle pa i politički, smije utjecati, odnosno raditi oko toga da se njegova prava koja su Bogom dana, koja su dio njegovog dostojanstva, ispoštovane. Da zaključimo, velečasni Tihomire, za kraj emisije, da li mi kršćani trebamo se boriti ili biti suzdržani? Pa u svakom slučaju se trebamo boriti. Dakle, suzdržanost je tako, eto, bježanje bih rekao od onoga što smo trebali napraviti i tu moram reći da mi kršćani često radi ono što se kaže mira u kući, ćemo radije biti suzdržani, oni koji su protiv, recimo nas kršćani, reći će to glasno i jasno, a mi ćemo se onako sakriti u mišiju rupu. To je nedostojno kršćanstva. Hvala vam puno, velečasni Tihomire, što ste i ovog tjedna bili s nama. Poštovani slušatelji, nama još preostaje samo vremena za glazbeni broj, vokalno-instrumentalni sastav Krstitelj pjeva nam Molitvom oživljena. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav. Molitvom ću tebe zvati, dobri Otče moj, dao moje tijelo svrati, ovo tužno bolesno, da ga pjesmom sad oživiš, violinom nebeskom, da zapleše tu pred tobom, od sreće ozdravljeno. Jer samo ti život daruješ i samo s tobom ozdravljuje, ti vodilja si moja, zvijezdo jedina, vadi što hodam. Jer samo ti osmijeh daruješ i samo s tobom se radujem, ti vodilja si moja, rijeko bi sedna, hvala ti što pijem sa tvog izvora. Kada dođeš tu i ostani u zagrljaju mom, da te srce jače osjeti ovo prazno umojno, da ga pjesmom sad oživiš, violinom nebeskom, da zaigra tu pred tobom, od ljubavi ispunjeno. Jer samo ti život daruješ i samo s tobom jedina, hvala ti što hodam tvojim stazama. Jer samo ti osmijeh daruješ i samo s tobom se radujem, ti vodilja si moja, rijeko bi sedna, hvala ti što pijem sa tvog izvora. Jer samo ti život daruješ,
što pijem sa tvog izvora. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.